Braćo i sestre, slavimo danas najveću tajnu naše vjere. To nam se svake godine ponavlja. Iako svakodnevno činimo znak križa, ujutro, navečer, prije spavanja, prije i poslije jela, spominjući ime triju božanskih osoba, možda često puta i ne razmišljamo što to znači. Često puta se onako reda radi, prekrižimo ne razmišljajući. I onda to nam prijeđe tako u naviku i postane nam bez nekog stvarnog značenja za život vjere. Upravo zato crkva pred nas stavlja ovu tajnu da o njoj razmišljamo. Ali ne samo to, nego da joj se poklonimo. Kako može biti Bog jedan, a istovremeno Trojica? Tijekom ljudske povijesti mnogi su presveto Trojstvo pokušavali približiti različitim slikama i usporedbama koje smo već više puta čuli. Ove usporedbe, koliko god da nam pomažu, toliko nam i odmažu, jer Boga, kakav On uistinu u sebi jest, nikada nećemo do kraja shvatiti. Ali što to znači za moj život? Ima li smisla uopće razbijati glavu? Razumom nećemo nikada shvatiti Boga, baš kao i ljubav. Voli se srcem. Pred ovom tajnom naš ljudski um je bespomoćan. A to govori jedna pjesma koja je posvećena današnjoj svetkovini i koja nam zapravo sve govori. Presveto Trojstvo, tajno nad sve tajne. Vjerujem u te, mada te ne pojmim. Moj um se klanja tvojem veličanstvu, životu tvom se divi on. Prekrasne riječi u kojima je sve rečeno. A razumom ne možemo razjasniti postojanje ili nepostojanje Boga. Vode se danas, čitate po internetu, razne polemike, uvjeravanja, dokazivanja, ali ja nisam vjernik zato da bih mudrovao, istraživao, tražio obrazloženja. Uzaludni su svi naši napori da bismo shvatili Boga. Vjera u trojedinog Boga ne služi tome da bismo o njoj filozofirali. Vjera u trojedinog Boga se živi, ostaje nam samo divljenje. Presveto Trojstvo možemo slikovito izraziti, kako rekoh na početku, znakom križa. Počinje, kako znademo, u ime Oca. Ruka pokazuje prema gore, prema čelu, a to znači da je Bog moj nebeski Otac, moj Stvoritelj, početak i izvor. On je htio da ja živim. On me voli. I Sina, kada ruku spuštamo prema grudima. A to znači da je Bog sišao k nama, u našu svakodnevicu, u našu patnju, u naše radosti i teškoće. U Isusu Kristu postao nam je prijatelj i brat. I dijeli s nama našu sudbinu. I znak križa završava i Duha Svetoga, a pokret ruke ide od lijevog ramena prema desnom. I posve me obuhvaća. Bog je uz mene snagom svoga duha. On je uz mene kao stvoriteljska snaga odozgor, kao prijatelj, kao brat i kao snaga razlivena u mome srcu. Iako skrovit, tajnovit, nedostupan, Bog se približio nama ljudima i postao nam sličan po svome Sinu. A Duhom Svetim rasvjetljuje nam tajnu svoga života i jača nas na našim životnim putevima. Od nas traži da mu se približimo. Očekuje postati dijelom moga bića ako mu ja to dopustim. Bog je stvarno velik, neshvatljiv, ali prisutan u mojim životnim koracima
i zainteresiran za moj život. Bog nije neki despot koji bi uživao u svojoj vlasti i u svojim osudama. Nije nekakav bradonja koji sjedi na nebu i samo čeka da nešto pogriješimo pa da nas lupi po glavi. O nama ovisi da li Boga shvaćamo kao nekakvu silu odozgor koja će odmah riješiti svaki naš problem, koja će dati da mi već jednom krene u životu, koja će udovoljiti svakom mojem hiru, uslišiti svaku moju molitvu koju mu upućujem, obično za uspjeh, sreću, zdravlje, ili ću ga shvatiti kao živoga Boga koji je prisutan tako stvarno u mom životu. Jesam li spreman boriti se ponekad s Bogom ako to treba? Boriti se za Boga ili ću kao i mnogi odmahnuti rukom i reći ja to ne shvaćam, to mene ne zanima. Ja se pomolim prije spavanja i prije jela, prekrižim se i to je to. Da li Bogu u danu samo uputim koju naučenu molitvu ili pobožni uzdah da bi smirio savjest ili sam shvatio da mi Bog veliki dopušta da uđem u tajnu njegova bića, da mogu razgovarati s njim, da mogu biti s njim, osjetiti njegovu dobrotu i smirivati svoju dušu u očinskom zagrljaju njegove dobrote. Mi živimo u vremenu straha od pandemije. Mnogi koji su možda još prije nekoliko mjeseci bili s nama, možda i u crkvenim klupama, više ih nema. Svijet je u strahu od novih oboljenja. U strahu smo za naše živote i živote naših bližnjih. Normalna je i razumljiva je borba za zdravlje i život. Spremni su ljudi sve učiniti da ostanu još na ovoj zemlji još koji mjesec, još koju godinu. I to je razumljivo. Hvala Bogu, pa mnoštvo ljudi prima cjepivo kojem ulijeva sigurnost da ipak neće teže oboljeti. I to je dobro i to je potrebno. Koliko god nam život bio težak, ipak volimo još ostati malo ovdje. Ali koliko se malo ljudi brine za svoje duhovno zdravlje? Koliko ih je samo napustilo ovaj svijet bez pomirenja s Bogom, bez sakramenata? I pitam se, kako se i ja to u ovom vremenu suočavam sa bolešću ili smrću svojih najmilijih? Vjerujem li ja u život poslije života, uskrsnuće? Vjerujem li ja da je taj moj Bog, Bog živih, a ne Bog mrtvih? Što je sa zdravljem moje duše? Jako malo se ljudi za to brine. Što to truje moju dušu? Postoji li i za nju cjepivo? Protuotrov. Zato možemo danas i o tajstvo presvetoga trojstva shvatiti kao trostruki protuotrov ili lijek protiv duhovnih otrova našega vremena. Prvi otrov je onaj koji niječe Boga, istinu da je Bog počelo svega. Crkva nam govori da je bez Boga sve besmisleno. Što bi ovaj svijet kad ga Bog ne bi čuvao u svojoj ruci? Pa bio bi samo igra slučaja. A mi bismo izranjali iz ničega i vraćali bi se u ništa. Mnogi danas ljudi tako razmišljaju. I oni su žrtve jednog od triju otrova, a to je ne Bogu. Koliki ljudi govore danas Bogu ne? A onu prazninu koju u sebi nose pokušavaju nadomjestiti raznim božanstvima koja su sami sebi stvorili. Ali onaj unutarnji nemir u duši im ostaje, poput lampice koja signalizira da je taj Bog kojeg oni niječu ipak tu prisutan. Lijek protiv toga otrova drugog je Isus Krist, a on je iz križa u najvećim mukama Boga nazivao svojim ocem. I sjetimo se desnom razbojniku koji je se u zadnji čas obratio i tako reći uletio u nebo. Nije mu rekao, ajde siđi s križa, pa daj proživi još koju godinu ovoga života. Ne, nego još danas ćeš biti sa mnom u raju. A to je cilj ovozemaljskog putovanja.
Međutim, ispovjedanje vjere može ponekad biti otrovno. Znamo što sve vjerski fanatici nisu spremni učiniti u ime Boga. Ni kršćani nisu uvijek čisti od toga otrova. A to nam kaže da ne smijemo biti naduti i oholi spram drugih religija i naroda. Svaka vjerska neljudskost sestra je blizanka bezboštvu i otrovna je. Svaki fanatizam protivi se dostojanstvu i pravu čovjeka. Možda i danas Isusa, a on je utjelovljeni Bog, Bog i čovjek, previše guramo u nebeske sfere s desna Bogu, a zaboravljamo da je on pravi Bog i pravi čovjek. I da taj Isus Krist živi i u našem susjedstvu, i u onima koji drugačije vjeruju, i u onima koji se drugačije križaju i mole, i u onima koji drugačije griješe. Da li se usuđujem ovako razmišljati? Ili još uvijek mislim da se vjera ipak ne tiče tog područja mog života? Dopuštam li da Bog dopre i to, do tog drugačijeg mog susjeda? Jer Krist, on ne želi biti proslavljen bez svih svojih udova ili napola. Mi ga razvlačimo, svako vuče sebi. A to je moj Bog. Bog koji me ne sudi po izgledu, po frizuri. Bog koji ne gleda imam li ili nemam koju kunu u džepu. Bog koji ne gleda iz koje obitelji ili kraja dolazim. I treći protuotrov djeluje protiv straha i nepovjerenja. A to je Duh Sveti. On je nježan, baš kao majčina ljubav. Govoreći o duhu, možda Isus najmanje mislio na nekog goluba ili oblak. Isus je mislio ponajprije na nježnost koja prije ili kasnije dodirne svakoga čovjeka. Bez takve nježnosti nema sreće u životu. Kakav je Bog u sebi, nećemo shvatiti nikada. Ali to i nije najvažnije za našu vjeru, nego da se moja vjera temelji na povjerenju u njega, da me on neizmjerno ljubi i da se brine za mene i da ću jednom biti s njime. Ovo povjerenje, opet kažem, iskazujemo svaki put kad činimo znak križa. Danas dopusti Bogu da uđe u tvoju sudbinu, u tvoj život, u ovu nesigurnu povijest i u ova teška vremena, iako će on ostati i dalje nesvatljiv, prisutan je on i u tvojim tamama i u tvojim strahovima, sve do konačnog susreta s njim, oči u oči, kad će nam sve biti jasno. Veliki Bog itekako je zainteresiran za tvoj život. Razum ga ne shvaća, ali srce ga nalazi. Trojedini Bože, vječna tajno i istino koja odišeš svemirskim prostranstvima, probudi moju vjeru da povjerujem kako ti prožimaš moj život. Pomozi mi da osjetim tvoju prisutnost svakoga dana svoga života i onda kada zbog brzine mojih dana i godina ne opažam pored sebe znakove tvoje ljubavi i dobrote. Neka me i onda otkucaj srca podsjete da si mi ti darovao radost života i ostao zauvijek sa mnom, trojedini Bože. Amen.